Dubrovački demokratski sabor na proteklim je lokalnim izborima ostvario uspjeh. Perovićan u drugom se krugu borio za mjesto gradonačelnika, a u gradskom vijeću osigurali su 3 mjesta. Pa ipak i oni će na unutarstranačke izbore, i to na jesen. Za sada nemojte očekivati nekakve spektakularne promjene u DDS. Jer Tito nije nikad dao stranku i partiju iz ruka. Prema tome, još je ja neću dati iz ruka. Predsjednik DDS-a kaže i kako je siguran u podršku članstva u kandidaturi za novi mandat, što zapravo i ne čudi s obzirom na izborni rezultat. No kadrovskih će promjena u tijelima stranke ipak biti, ističe Vićan, i to među članovima predsjedništva. Mjesec dana prošlo je od izbora, a dosadašnji rad gradonačelnika i gradske uprave Vićan komentira diplomatski. Teško mi je na to pitanje zaista odgovoriti. Ja mislim da gradonačelnik novi, odnosno stari, novi, je nastavio svoj kontinuitet. Ja sam imao nekoliko kontakata i razgovora s njime. I mislim da je on obavio određene kvalitetne pripreme za određene promjene koje mislim da će se dogoditi početkom 9. mjeseca. Međutim, ništa spektakularno u smislu nekakvih problema. Odnos s aktualnim gradonačelnikom Bićan je ocijenio korektnim do vrlo korektnim. Kaže da razgovaraju o određenim projektima poput Lapatske obale, ali i stadiona. No sve ističe ovisi o financijskoj situaciji u gradu i tvrdi kako gradske tvrtke ne posluju povoljno. Nažalost, situacija u firmama, ustanovama nije dobra u smislu financija i u buduća zapošljavanja koja se budu događala, to je moj stav, u gradskoj upravi, moraju biti zaista prava zapošljavanja i moraju se birati pravi ljudi. S obzirom na partnerski odnos s vladajućima, pojedini projekti, ali i kadrovi DDS-a mogli bi se naći u novoj strukturi vlasti, koja još nije završila s reorganizacijom. U svakom slučaju, Vićanova je pozicija, kako u stranci, tako i u lokalnoj politici, za sad očito prilično stabilna. Hoće li ljubav s HDZ-om ovaj put potrajati nešto duže nego nakon prošlih izbora, bit će jasnije u predstojećim mjesecima.